Ovdje Vint i imao sam zahtjev da napravim, znači, video o Minecraftu, što zalaga od Frapsa, da napravim video kako početak, kako što kraftati i tako dalje. I pa ću vam pokazati, bacilo me, znači stvorilo na užasnom mjestu izgleda. Pa da. Znači, prvo trebamo naći drvo, a jedino drvo što vidim tamo i to je daleko mu. Trebamo, možda ćemo uspjeti ubiti koju svinju, ovako, za jelo. Tako. O, crkni. A to će trajati neko vrijeme. Znači, prvo što trebamo je pokupiti drvo. Tralalalalala. Pao taj zadnji? Je, valjda. Što mislite da promijenim skin izgled? Da stavim neki drugi, ovaj dječji izgled nekako. Dobro, to ćemo promijeniti. Onda, kad imamo drvo, moramo napraviti daske. Znači, samo stavimo ovdje bilo šta. Na bilo koje mjesto. I ovdje će nam to se napraviti. I moramo napraviti radni stol i sad gdje to želimo postaviti. Trebamo naći neko lijepo mjesto gdje ćemo kuće napraviti, gdje ima drva, ovdje očito nema ničega. Uglavnom, vidimo se kad nađem neko mjesto. I evo me natrag, trebao mi jedno pa skoro 10 minuta da nađem neko mjesto, našao sam ovo. Opet snijega, ali barem ima drva. I putem sam naišao na ovce, pa sam ubio 3 ovce za vunu, što će nam trebati za krevet. I sada želimo, ovdje ćemo postaviti stol. Ovako ćemo napraviti. Tapove. I napravit ćemo ovako mač. Trebat će nam jedna sjekira i kramp. E tako, i sad prvo, sad će noć još malo, moramo napraviti si neku kuću, pa to je najlakše da iskopamo neko kamenje ili nešto, ili možemo od zemlje napraviti kuću. Znači da nam zombiji ne mogu ništa. Ako su uopće miroljubive, da. Zato ih ni nema, još mi je čudno. Moramo napraviti neku kuću. Samo da ne mogu do nas. Znači, pokupimo zemlje, to je najlakše.
Evo pada mrak. Idemo što imamo od ovoga, što možemo sagraditi. Gdje sam stavio onaj stol? Evo ga. Ovdje možemo, mogu nam poslužiti ova drva kao neki stup ili bilo što da moram, da možemo manje koristiti ove zemlje. Nam pada mrak već i ostali smo bez zemlje. A to nikako ne želimo. E tako, sad imamo mrak. Pa ću ja... Posvjetljenje je do kraja. Jao, trebalo bi još kod zemlju. Znači nismo stigli ni baklje napraviti jer sam ja bio tražio ovo to mjesto. Evo već idu, čujem ih. E sad, ne znam da li se vidi, možemo napraviti krevet. Stavimo ovako 3. Nove daske. I tako, i 3 vune, svejedno koje boje. Dobijemo krevet. Sad... Ne znam da li ćemo moći spavati jer su blizu. Da. Izgleda da ništa od spavanja. Možemo, evo ga. Ups. E tako, sad je dan. Joj, sad ćemo morati samo ubiti ovoga. Ne znam gdje. Eno ga, tamo. Tako, njeg smo ubili, znači to nam je to, želimo sada iskopati kamenja. Ovaj ugljen će nam ovdje poslužiti. Za baklje.
Ja ću vam sad pokazati što se kako, osnovne stvari kako se prave, kako se kraftaju, a i stavit ću u opis videa link stranice gdje vam sve lijepo piše nacrtano da vam bude još lakše. Ima i željeza, ali ne znam da li možemo sa drvenim, ne možemo. Moramo sa kamenim, znači tu ima željeza, to će nam isto dobro poslužiti. Trebamo kamenja. Treba će nam za još krampova i mač i tako dalje i tako dalje. To on ide dolje. Bolje mi je da ne ide. A ovako pravite baklje, znači ne trebam... Čekaj, će on tu doći. Neće. Znači ne trebamo onaj stol, možemo ovdje stavimo štap i ovdje ugljen. I dobijemo baklje. Ups. To ne želim bacit. Tako da vidimo što kopamo. E, ostali smo bez krampa, idemo gore. Sad se nadam da nije ovaj baš jako blizu. Ne da mi se obračunjavati s njime. I sada želimo napraviti ovako. Imamo sikve, imamo. Želimo napraviti jedan kameni kramp. Znači isto kao i drveni, posložimo gore 3 i ovako 2. I to je to. Sada bi trebali napraviti peć. Peć pravimo tako što postavimo obični kamen ovako u krug. Dobijemo peć. A za škrinju ćemo trati još drva. Skrinju dobijemo tako što isto posložimo kao i peć ovako u krug. Znači daske, sve na koje su. I dobijemo škrinju. Sad samo da povećamo se malo kuću. Moramo staviti
zemlju dolje. Tako da ne moramo skakati okolo. Tako. Nema može za zemlje više. Ma, ovaj snijeg živcira. Idemo ovako. Dobro. I želimo napraviti vrata. Za vrata nam treba ovako 6. Isto. Može se miješati, na primjer, smrekine i hrastove daske. Znači, tako. I dobijem drvena vrata. E, super. Makne u glupi snijeg, to nam ne treba. Samo da posložimo sve. Gdje su nam baklje? Tako, stavimo baklje da imamo. I škrinja. Gdje je škrinja? Tako. I peć. Možemo tu. I sad ćemo staviti peći. Ovo meso, znači stavimo nešto ugljena i stavimo to meso i onda će se to ispeći. Ovdje u škrinji ćemo si spremiti ovo. Tako. I napravit ćemo si još tih štapova. Tako, i to spremimo u škrinju. Ovako da spremite brzo, znači samo stavite miš na to, stisnete shift i klik, onda on to spremi tu. Tako možete i ovdje spremati, na primjer, ugljen i samo stisnemo shift i on nam ubaci. Tako i, i iz škrinje natrag. I to je to. Da to znate. Evo već je pao mrak. Tako, nešto pojedemo. I idemo prespavati. I to bi bio dan 1, znači prvi dan, pa u idućem videu ću napraviti, ću vam pokazati kako dalje, što možete. Uživajte.